Rubriku Veliki koraci malog Lovre donosi vam HEP. Više od struje. Mali, da se ova nagrada dijeli za glazbenike, ti bi ju sigurno dobio. Koja nagrada? Imam žicu. U zadnjih 20 godina 644 učenika imali su žicu za matematiku, fiziku i elektrotehniku i HEP ih je zbog toga nagradio. A ko je osvojio ovogodišnju nagradu? Pa 38 učenika iz čitave Hrvatske, a među njima su i gimnazijalci iz Čakovca Filip i Juraj, za eksperimentalni rad iz fizike vrtložne struje. A znaš li što je to? Nemam pojma, ali imam neki očičaj da ću saznati. Nego što, prava Čakovec. Jesmo li na pravom mjestu? O, jeste, jeste, uđite. Filip i Juraj čeka i objasnit će vam za što su dobili nagradu. Znači, mi smo pomoću ovog aparata istraživali kada se pojavljuju vrtložne struje i kako bi ih mogli spriječiti. A zašto spriječiti? One su loše. Nisu one nužno loše. Dapače, mi ih možemo koristiti za pretvaranje električne energije u toplinsku. Što nam u nekim uređajima koristi, ali općenito nam to smeta. I što ste zaključili? Zaključili smo da ovise o debljini pločice, o materijalu od kojeg je napravljena i o broju proreza. I tako ako to mijenjamo, možemo i smanjiti njihov utjecaj. Hvala vam, dečki, nemojte zakasniti sljedeći sat. Hvala vam. A Lovru ću još malo zadržati da vidimo ima li žicu. Može? Može. Za početak ćemo napraviti jedan vrlo jednostavan eksperiment. Molim te, Lovru, ove listiće folije objesi ovdje na žicu. Stavi sve ovdje u bocu i dobro zavrni poklopac. Super, a sad uzmeš štap i krpicom natrljaš štap i zatim ga približiš ovdje do žice. Listići su se razmaknuli, a zašto? Trljanjem si u stvari naboje s ove krpice prenio na štap. A zatim, kad si dotaknuo ovaj metalni dio, prenio si naboje na ovu žicu i na listiće folije. Kad su dva tijela jednako nabijena, ona se odbijaju. E, što je više naboja, jače se odbijaju. Lovro, stani na podlogu i stavi ruke ovdje na uređaj. Što misliš, je li ljudsko tijelo dobar vodič? Lovro, super ti je frizura. A, meni se sviđa, tebi bi možda stajalo nešto modernije. Tvoje vlasi sad se ponašaju kao listići folije malo prije. Međusobno se odbijaju. Fora! Deda, mislim da je došlo vrijeme da i tvoje garaže pretvorimo u laboratorij. Ovi pokusi su baš zanimljivi. Neko pomogni ti meni da ja siđem. Baš mi je drago da ti se sviđaju pokusi. Tko zna, možda za koju godinu i ti možeš na natjecanje. Žicu definitivno imaš. Rubriku Veliki koraci malog Lovre donosi vam HEP. Više od struje.